Cijela obitelj doprinosi kako bi ova farma opstala u Duisiju, u mjestu Klanac Pankisi u sjevernoj Gruziji. Snalaze se uz prihode od voćnjaka i od stoke. Život ovdje izgleda miran, ali farmer Abdul Malik Kangošvili kaže da posljednje dvije decenije ova dolina nosi teret loše reputacije. Ne bih ću terorist Arvarda, terorist me zahvijem. Sa zogada domov, na garitistu. Dakle, među neba im stigma s Rom, ambo ben, panke s heba šaren terorist je bida raca. Kada me vam ura, ali onda, jesari, da li tarkno mi sahrim. Sad rešenje je da raca gonija panke s heba, uče oko da se očamo vidimo ti to nakon tali potvoriti. Većina stanovnika Duisija i obližnjih sela su kisti, muslimani etničkog i lingvističkog porijekla iz susjedne Čečenije. Tokom 1990-ih i 2000-ih godina, kada su se ruske snage borile protiv pobune u Čečeniji, stotine čečenskih vojnika i civila pobjegle su preko gruzijske granice, a neki su se sklonili kod rođaka u Pankisiju. U to vrijeme, gruzijska vojska pokrenula je operacije kako bi očistila područje od militanata. Ipak, povezanost ovog regiona s ekstremizmom i bezakonjem ostala je kao frustracija mnogim stanovnicima. Rusetis kurat rebis centri Šivikavic, rebis manzize, a zombir jedne hals, laparakovne, nasi tam zademnerom, a iz Sakartveloši, Pankis Heobaši, arijan teroristebi, arijan banditebi, arijan. Ro, ufrometi damađerebeli kopili, turames mogu atshebnen, da turames mogu kerjebnen, ro, hals daeđira, da martlac, a ik kopila, neseti halki, da arijan. Sinam Bjuleši, ძალიან უფრთხელდები თაკმ შვიდობას სიწყნა არის ჩვენ გვინდა რო აქ სიწყნა არის იყოს იმიტომ რომ ჩვენ რამდენიმე ომი გამოვიარეთ ჩეჩნეთში და გვინახია რა ხდება რა მოხდა რა მოაქვს ომს ჩვენ თქვენი მტრები კი არა ვართ ეს ისე ფტკივა ისე როგორც თქვენ და ჩვენ ისა დავიცავთ როგორც თქვენ დაიცავთ ამ საქართველოს. Nedavne sigurnosne prijetnje opet su Pankisi stavile u centar pažnje za cijelu zemlju. Deseci lokalnih stanovnika otišli su u Siriju i Irak da se bore, iako se nagađa o tačnom broju. Jedan od stanovnika Pankisija, poznat kao Omar Šišani, navodno je bio stariji komandant takozvane Islamske države u Siriji, dok nije poginuo u zračnom napadu. Gruzijski lideri upozorili su na širenje radikalizacije u ovom regionu. Po ragac stelobebi, ragaca mušaovnen, mati carmomodgene i Pankisije, obaši i ko ragace, bjaseti, magram. U ženskom vijeću u Duisiju stanovnice raspravljaju o situaciji u kojoj su članovi porodica ljudi koji su otišli na strana ratišta. Nedavne zakonske mjere predviđaju stroge zatvorske kazne za svakoga ko pomogne terorističkim organizacijama. Ove žene su zabrinute da bi žene i udovice militanata također mogle biti ispitivane i zatvorene. Neki od stanovnika Pankisija strahuju da je reputacija uplašila i otjerala silno potrebne poslove i investicije. Poljoprivreda u ovom planinskom klancu je slaba i nezaposlenost je velika. Olakšanje viznog režima zemalja Evropske unije prošle godine mnoge je Gruzijice navelo da bolji život potraže u inozemstvu. Bolo otkritu skarmolu baš pankisa shreobi s skolepši, a sud sta jer tamamo stavljam šecku ta stavlja, ono mi je tova skola. Omalo sad da duma stavlja da ne tako biti samoc mamo stavljam, duši od stat hotmetma, virgen sad da čokološi od stavljaks mamo stavljam. Ta dzirta da deham მათი სკოლის მიტოვების მიზეზი არის ის, რომ ძირთად ევროპაში მიდიან. Idilični život u klancu Pankisi pogođen je stvarnim prijetnjama. Neki stanovnici izgubili su prijatelje i bližnje u militantnim konfliktima van zemlje. Neki se plaše prejakog odgovora vlade na prijetnje od ekstremizma. Ali mnogi stanovnici Pankisija su uvjereni da percepcija regiona kao legla militanata nije pravedna. Ola peri mogorde ba maramin daru. Kartuđi se čeuhte, teli sazmom kao sme, tel kahetči da kvalgan da. Vigat sam čuda čemu mhe dosta ajšen, kisti har teroristi, har šen, har is, har es, amis, amisic kvešini.
ისე კი ერთი რამ ჩვენ აქედან არსა წამშვლები არა ვართ ეს ყველა მიწოდეს ეს ჩვენი სამშობლოა